U Gradačcu su danas potpisani ugovori o dodjeli općinskih stipendija za školsku 2014-15. godinu. Dodijeljeno je 12 učeničkih i 107 stipendija za studente. Prilikom potpisivanja ugovora općinski načelnik Edis Dervišagić je čestitao kandidatima i poželio im uspjeh u daljnjem školovanju. I ove godine općina Gradačac izdvojila određena financijska sredstva za stipendiranje učenika i studenata. Radi se o iznosu od 90.800 konvertibilnih maraka, iz kojih sredstava će se stipendirati 119 učenika i studenata, a stipendije su u iznosu od 100 konvertibilnih maraka za studente i 50 konvertibilnih maraka za učenike. Drago nam je što na ovaj jedan simboličan način možemo dati do znanja nadarenim učenicima i studentima da cijenimo njihov rad i svakako smatramo da je investicija u obrazovanje najbolja investicija u budućnost. Nakon provedene konkursne procedure, stipendije su dodijeljene u 6 kategorija, među kojima 7 učenika generacija osnovnih i srednjih škola, a od ukupno 107 studentskih stipendija, 8 kandidata je ostvarilo pravo na osnovu postignute prosječne ocjene 9 i više u prethodnoj akademskoj godini. Među njima je i Almedina Beširović. Student sam 3. godine medicine na Medicinskom fakultetu u Tuzli. Željela bih da se zahvalim svojoj općini Gradačac, znači na izdvojenim uloženim sredstvima u nas, odnosno u naše obrazovanje, i vjerujem da se zahvaljujem u ime svih studenata. Njihova pomoć je veoma značajna i ja vjerujem da ćemo svi mi, znači svaki pojedinac po završetku svog obrazovanja, naći način da im se zahvalimo na adekvatan način. Stipendije se dodjeljuju za 10 mjeseci u iznosu od 50 konvertibilnih maraka za učenike, odnosno 100 konvertibilnih maraka za studente.